takvu životinju. I opet naput na kojem ne možeš zaobići sumrak čovjekov, trg Jana Palaha i Sarajevsku htonsku noć. Ne možeš ne vidjeti šestarom istetovirana bedra, ni rasprodaju ženskih tijela. Ne možeš izbjeći fetiš, ali mada te ujutro udario biciklist, a sinoć si se tuširao u njenom kupatilu i spavao u njenom krevetu, dok se ona razgranavala i lišćem pokrivala i tebe, s rasplinutim dlanovima, nogu prednom u nekoj ulici zlatnog grada, čućeš, čuti vjetar tamo gdje se ti završavaš. I dok nebo guši milinom, dok udvoje padaš s kišom, bit ćeš ekstrakt kojeg se može beskonačno razređivati. Samo časak beskonačni znaš da jest. Iz Sfinginog predanja i u rapsodiji hladne zime bit ćeš južnije od juga, sa Omarom Hayamom popit koju čašu vina iz vremenskih čaša sedefastih. I od tamo sa obale Hipokrijenske rijeke na dlanu donijeti komadić orijenta i pričati nam pjesmom o njemu pradavnom i o tom putu, tada si već uho koje učila tišina. Bravo.